Pa lijepo sjećanja koje su u, u moje glavi presla već oko ponoći jer sam, ajmo reći, do tri ujutro vrtio već snimku u Norveška, Norveška, Švicarska. Švicarska je recimo u toj tajmici odigrala čito u skoro 7 na 6. Što nije bilo lako, Norvežani su to iskoristili, naravno su kvalitetnija ekipa i sve to ok, tražimo sve detalje. Sjećanje na utavicu s Mađarskom je prekrasna stvar, ali turnijski način takmičenja te tjera da mjesec su sutra, ono što je bilo jutro, jučer jednostavno više ne postoji. Da, ovaj, puno ulažu u rukomet, e, digli su se u nazad par godina, e, imaju neki sistem, imaju odličnog pivota, imaju kvalitetne golmane i zasigurno nam neće biti lako. Pa znate šta, šta ću vam sad reći, već sam pročitala to za, za publiku, stvarno je lijepo osjećaj, ali kad pogledamo, jesmo mi tu blizu Slovenije, Sutra je već radni dan, ne znamo kako to ide, kakva je recesija, kakvi su troškovi, tako da ova, ja stvarno ne bih prozivala publiku. Lijepo je kad dođu, ali oni su uz nas i u Hrvatskoj.